Motocikliste i bicikliste, a ovamo je iz autobus. Dobro je još, znači dvorište će se vjerojatno urediti, pa neki park. Tako da ne bi neki ribnjak tek ukrasni, ono da ima riba, tako da bi djeca voljela da posmatraju. E sad ove zebre može da znači samo jedno, to znači da će ovamo da se probije put koji će da vodi, pa pretpostavljam, pošto sam ranije negdje rekao, da će, neće se ići preko ovog mosta dolje u Kahvama, onog malog uskog, neće se izlaziti na put prema Podvrhu, nego će s te strane Bistrice ići će prema Mojstiru, onda će se gore negdje napraviti drugi most, da li sa dvije trake ili ovaj ostane jednosmjerni, onda se jedno, ali vjerojatno će biti način neki širi most pogodan za dvije trake. Preko kojeg će se prelaziti Bistrica i dalje spajati na put, sadašnji put Kahve Podvrhu.